čekam i znam da nisam sam i da anđeli znaju moj put kada sam tužan i kad sam ljut. Na krilima stiže glas za moj spas i dok sjedim sam u tami, misli me ponekad bole, osjećam da nismo sami, osjećam da anđeli me vole. Gdje si? Dođi ovamo. Zašto? Pa da te snimim ispred crkve. Ma šta sad gledaš gore? Gledaj u crkvu. Ti si u filmu istraživač novina. A možemo se mi popeti gore? Ne, ne možemo se popeti gore. Sad idemo da razgovaramo sa sveštenikom i da snimimo unutrašnjost crkve. Jesmo li gotovi za danas? Ne, sad idemo u pravoslavnu crkvu. A ovdje zvone, ne zvone? Ne zvone sad, ali i ova crkva ima zvonik. A zašto ne zvone sad? Zvone zvone da oglase vrijeme molitve ili neki drugi događaj iz svakodnevnog života vjernika. Ne mogu zvone da zvone kad god ti poželiš. Pokupi poštu za gospodina Mudrića. To je pismo od profesora Darmina. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Sjednite, sad ću ja sjesti, samo da dotjeram Skellija. Dobar dan. Dobar dan. U stvari, da li bi ti htio da obučeš Skellija? A zašto ga oblačite? Ovi ste stigli. Ma danas nam dolazi u posjetu profesor Darmin, inače veliki stručnjak za evoluciju, ali... Boji se Skellija, pa ga moramo obući svaki put kada on dolazi. Nego kolega, o čemu danas razgovaramo? Danas pričamo o katoličanstvu, pravoslavlju i protestantizmu. Ali šta je sa posluženjem? Djeca su bila u školi i vjerovatno su gladna. Pa dogovorili smo se. Danas nema kolačića. Ali... pripremit ćemo nešto drugo. Dakle, hrišćanstvo ili kršćanstvo je nastalo iz sloja potlačenih i siromašnih masa kao značajan revolucionarni pokret. Potlačene mase židovskog naroda i drugih naroda vjerovali su da će se dogoditi čudo i da će im nova vjera donijeti sreću. Moj drug i ja snimali smo neke hrišćanske crkve i razgovarali smo sa sveštenicima. Želite li da pogledate? Naravno, naravno. Sad ćemo da testiramo da li je šlag dobro umućen. Kolega, možete dodati jagode. Dobro, dobro. Molim vas, pustite film koji smo snimili u katoličkoj crkvi. Da, naravno, naravno. Katolička crkva, evo kad govorimo o katoličkoj crkvi, ona je jedna od kršćanskih crkvi koja evo nastoji slijediti nauk Isusa Krista, živjeti evanđelje, živjeti ono što je Isus Krist propovijedao. Katolička crkva je svjesna da osim nje postoji brojne druge crkve, da postoji brojni drugi Kristovi učenici, dakle, koji isto tako nastoje na svoj način živjeti ono što Isus Krist propovijedao.
a Kristova zapovjed ljubavi glasi ljubi gospodina Boga svoga, naravno ona postoji u židovstvu, i bližnjega svoga kao samoga sebe. Dakle, o te dvije zapovjedi, ljubiti Boga i ljubiti čovjeka, zapravo tu je sve sažeto. Evo, tome bismo trebali neprestano težiti. Sve više sazrijeva svijest o tome da je potrebno raditi na tome da kršćani budu jedno, dakle da se ispuni Kristova želja. To je ono što zovemo ekumenski pokret. Živimo također u vrijeme kada smo svi svjesni da je potrebno da između različitih religija bude neprestani dijalog, ali ne dijalog radi dijaloga, nego dijalog koji bi doveo i do zajedničkog djelovanja. Mi znamo da ne možemo jednako vjerovati i da treba poštivati savjest svakog čovjeka, odnosno ono što on vjeruje, ali smo isto tako svjesni da postoje brojna polja na kojima bismo za dobro čovjeka mogli zajednički djelovati. Katolici su pozvani živjeti tako da svakodnevno u svom svakodnevnom životu pokažu da vole Boga i da vole čovjeka. Kako se to manifestira? Pa manifestira se na taj način da katolik u odnosu prema Bogu, dakle, svakodnevno moli, da svake nedjelje ide na svetu misu, da posti onda kada su propisani postovi, ali isto tako i kada nisu, dakle, da dragovoljno izabire postove, i da čini djela ljubavi. Kad kažemo djela ljubavi, onda mislimo, dakle, da je katolik svaki pozvan pomoći čovjeka u potrebi. Ovdje posebno naglašavam čovjeka u potrebi, dakle, ne katolika u potrebi, ne ovog pripadnika ili onoga, nego baš čovjeka. Najveći i prvi blagdan za svakog katolika, to je nedjelja. Naravno, osim nedjelje postoje i blagdani tijekom crkvene godine, poput Božića, Uskrs pada nedjelja, jeli? To su također i razni blagdani svetaca, gospodnji blagdani. Božić je bez daljnjega blizak i djeci, i odrasli, mali djeci, na nekakav poseban način, jer na Božić se okupljamo oko djeteta. I evo, dječja srca, čista srca, nekako ovom blagdanu se posebno raduje. Mi, evo, vjerujemo da je svaki čovjek zaštićen anđelom čuvarom. Prije u našim kućama, ima toga i sada, redovito iznad dječjeg krevetića visila bi slika anđela čuvara koji malo dijete prevodi preko, obično bi to bilo preko nekog mosta, preko neke čuprije, jeli? A to je simboliziralo upravo to, dakle, što god se mi se u životu događalo, pred kakvom god se opasnošću našao, vjerujem da me kroz tu opasnost može provesti moj anđel čuvar. Da, u katoličanstvu anđeli imaju veliki značaj. Vidjeli smo da je unutrašnjost katoličkih crkava često ukrašena prikazima anđela. A sada slijedi film koji smo snimili u pravoslavnoj crkvi. Kolega, tamo je sve pod kontrolom. Šta Sara njih pravi? Sladoli. Želite li vi da nastavite, mladi prijatelju? Svakako. Svakako. Pravoslavna crkva kao pravoslavna potiče iz 1054. godine, iz velikog onog crkvenog raskola, kada su se razdvojile do tada jedna crkva na pravoslavnu i katoličku crkvu. Pravoslavni hrišćani treba da ispunjavaju Božje zapovijesti, naročito Božje zapovijesti o ljubavi. Formalne dužnosti jednog vjernika su da posjećuje bogosluženja, svetobožansku liturgiju, da drži postove, da čita sveto pismo. Ali ona je hrišćanin pravoslavni koji želi da bude savršen, treba da čini i dobra djela. Prva i jedna od najveće dvije zapovijesti jeste ljubi bližnjega svoga, a to je svaki čovjek. Pa Sveto pismo je prepuno zapovijesti i primjera koji potiču na toleranciju i ljubav među ljudima. Znači, prva je prepoznatljiva ona zapovijest, jedna od dvije najveće zapovijesti je ljubi bližnjega svoga, a bližnji naš je svaki čovjek na ovome svijetu. Religije, vjerske zajednice, pogotovo ovdje kod nas, trebalo bi da sarađuju, da zajedničkim snagama se bore protiv zla. Svakako to je i svakoj religiji prioritet.
Slavljenje praznika kod pravoslavnih hrišćana zauzima posebno mjesto u životu svakoga hrišćanina. Za nas to nije tek sjećanje na neke događaje koji su se desili, nego oživljavanje tih događaja danas. Pravoslavni hrišćani proslavljaju više vrsta praznika. Imamo sedmični praznik, a to je nedelja koja nas podsjeća na Vaskrsenje Hristovo. Imamo čuvene gospodnje praznike, bogorodične praznike i svetiteljske praznike. Ono po čemu su pravoslavni Srbi prepoznatljivi jeste proslavljanje svoga pokrovitelja svetoga, svoga svetog zaštitnika, a to je krsna slava. Hrišćansko praznovanje je naročito zanimljivo djeci. Valja istaći božićne, vaskršnje i slavske običaje kao djeci najinteresantnije. Vjerski obredi su naročite zajedničke molitve u kojima su neodvojivi sveštenik i narod, vjerni narod. U pravoslavnoj crkvi postoji više obreda, više vrsta različitih obreda gdje čovjek svaku svoju duhovnu potrebu može da zadovolji i svaki taj crkveni i svešteni obred njemu omogućuje duhovni napredak. Anđeli čine nebeski, odnosno nevidljivi svijet i oni kao takav su stariji od ovoga vidljivog svijeta. Uloga anđela je u početku, prva njihova uloga bila da proslavljaju Boga. Postankom ovoga vidljivog svijeta oni dobijaju još poneku ulogu. Najprepoznatljivije su te da su oni postali vjesnici, da su oni postali čuvari. Svaki čovjek ima svoga anđela koji ga upućuje na svako dobro ukoliko mu se taj čovjek ne protivi. Takve anđele crkva naziva anđelima čuvarima. Evo, vidjeli smo da je unutrašnjosti pravoslavnih crkava ukrašena ikonama anđela. Anđeli u pravoslavlju imaju veliku važnost. Oni su prvi pastirima javili vijest o Isusovom rođenju. Ali sjećate li se kako se zvao onaj anđel iz jevrejske vjere? Čini mi se Rafael. Tako je. Evo ga i u hrišćanstvu. Smo li gotovi za nas? Ne, nismo gotovi. Mislim da moramo još nešto reći i o protestantizmu. Zar nećemo o tome razgovarati sutra? Ne sutra, danas. Slažem se, mlada damo. Mislim da je to odličan povod da pojam anđela sagledamo iz novog ugla. Protestantizam je također jedna od hrišćanskih vjera. Kolega, molim vas. Simbol protestantizma je ruža Martina Lutera. Pripadnici protestantske crkve su po cijelom svijetu otvorili domove i prihvatilišta za napuštenu djecu. I bolnice, i centre za podjelu hrane. A jesu u tim bolnicama i prihvatilištima smještani oni koji nisu protestanti? Naravno. Ako pravilno tumačimo vjeru, ona nas uči ljubavi prema čovječanstvu. A ljubav prema čovječanstvu je iznad ljubavi prema vjeri, naciji ili državi. Ako pravilno tumačimo vjeru, ona nas uči principima istine i pravde. Sigurna sam da sva napuštena i tužna djeca, bolesni i gladni, i oni kojima je pomoć potrebna, u onima koji im pomažu vide anđele. Tako je. Anđeli su simboli dobrote, plemenitosti, istine i pravde. Izvinjavam se, ali za 5 minuta nam dolazi profesor Darmin. Jesmo li završili? Izvinite, molim vas. Pokupio sam poštu za vas. Izvinjavam se, ali večeras neću moći da dođem kod vas. Izvjesna osoba iz vašeg okruženja čini me uznemirenim i nesigurnim i nisam raspoložen za druženje sa tom osobom. Ali šaljem vam DVD i nudim svoje odgovore na pitanja koja ste mi postavili. Veliki pozdrav djeci uz duboko poštovanje prema vama dvojici. Naglašavam, vama dvojici. Izgleda da je profesor Darmin u gadnoj frci. Baš ga je preplavio strah od našeg prijatelja.
Kad smo već kod straha, mislim da je već prilično kasno i da bi vas dvoje trebali krenuti kući. A zašto ne predložite profesoru Danminu da nabavi sebi ovakvog jednog anđela čuvara? Da, ali već je kasno i mi bi trebali krenuti. O, da! Izvolite. Hvala. Izvolite. Hvala. Doviđenja. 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 Oni me paze, uz njih se tješim i njih ne zanima da li sam u pravu ili griješim. Mene sad nosi života rijeka, ali ja znam da na obali anđeo me čeka. Moj anđeo me čeka.